Lijepi pozdrav iz Slagalice i dobrodošli u novi video. Današnja tema tiče se organizacije osobnih financija, nečega čemu odnedavno posvećujem posebnu pažnju u Slagalici i na portalu za online edukacije. Djelomično iz razloga što praksa mi svakodnevno pokazuje koliko vam to treba, odnosno koliko i nije baš jednostavno uvesti, a onda i održavati red u vlastitim financijama. A najvećim dijelom zato što na društvenim mrežama već mjesecima dobivam pitanja, poruke kad će radionica, odnosno edukacija i na temu osobnih financija. Edukacija postoji, daću vam link, odnosno ovdje vam se već nalazi ispod ovog videa. Dakle, na Slagalici, gdje ćete saznati detalje o tome zapravo kako uvesti i održavati red u vlastitim financijama, a danas nešto što je dio te edukacije, međutim najvažnije za početak bilo kakvog reda, uvođenja reda u ono što zapravo u svakodnevnom životu zovemo kućni budžet ili osobni budžet. Bez obzira imate li djecu, imate li nekakve velike troškove izvanredne ili je jednostavno situacija takva da želite donijeti nekakve važne dugoročne, srednjoročne i dugoročne financijske odluke, a to znači postaviti si nekakve dodatne financijske ciljeve, bez onoga o čemu ću sad ukratko nešto reći, zapravo nećete moći postaviti temelje za donošenje dobrih financijskih odluka. Pa idemo redom, koje su to 3 stvari na kojima zapravo počivaju organizirane osobne financije i zapravo jedan red i stabilan sustav koji vam pomaže da svakodnevne odluke, a donosimo svakodnevne financijske odluke doista svatko od nas, donosimo na pametan način. Prva stvar koju vas moram podsjetiti, bez obzira što sad govorimo o financijama, identična je onome na što uvijek podsjećam i kad govorimo o organizaciji prostora, stvari, dakle o raščišćavanju, o bilo čemu. U domeni organizacija, to je svijest. Bez toga ne možemo dalje, odnosno ne možemo donijeti dobru odluku ako smo i dalje u nekakvim krivim obrascima ponašanja, krivim uvjerenjima ili imamo nekakva znanja koja su zapravo u financijskom smislu pogrešna, a to zapravo znači opasna. Kad govorimo o organizaciji osobnih financija, ono što ja najčešće viđam u praksi, to je da se troškovi, kako ih ljudi poimaju, a onda i kontroliraju ili ne kontroliraju, uglavnom dijele na male i velike troškove. Dakle, na nešto sam potrošila ili potrošio malo, a na nešto puno, pa onda tako i taj iznos u nekakvom kućnom budžetu dobiva manju ili veću važnost. To je potpuno pogrešan pristup i to je zapravo jedan od temeljnih razloga problema u vođenju osobnih financija i uzrok donošenja pogrešnih financijskih odluka. Zašto? Ne postoji mali i veliki trošak. Ako gledamo da je trošak rezultat nekakve kupovine, dakle nekakve odluke u datom trenutku, ta odluka proizlazi iz činjenice da ste procijenili da vam nešto treba ili ne treba. Prema tome i u tom kontekstu trošak dijelimo na potreban i nepotreban. Da li smo trebali nešto kupiti, da li smo trebali u nešto uložiti ili nismo. Nekad je mali iznos u nekom periodu trošenja sasvim nepotreban i gomila se, dakle kumulativno trošenje na srednji dugi rok izaziva dosta nezgodne situacije, dakle konstantno ste u nekakvom manjku ili to činite na uštrb nečeg drugog što ne kupujete i za što nemate na kraju mjeseca novca. Dok recimo neka kapitalna ulaganja, investiranje i dapače zaduživanje u smislu postizanja nekih kapitalnih ciljeva se dešavaju ulaganjem, dakle trošenjem, na izgled visokih, dakle velikih nominalnih iznosa, međutim koji su zapravo sasvim opravdani. Prema tome taj trošak u tom trenutku je opravdan, odnosno potreban. Prema tome, molim vas, prije nego što bilo kakve poteze radite u svojim osobnim financijama sa željom da ih popravite, situacija koju sada imate i kad idete gledati, korigirati svoje odluke i donositi nove financijske ciljeve, apsolutno radite na temelju novog pristupa svom poimanju troška kao nekakvog minusa, dakle izdatka iz one tablice budžeta i počnite ih tretirati kao potrebne i nepotrebne. Druga stvar na koju vas želim podsjetiti je instrument kreditnog plaćanja, odnosno kreditnih kartica,
koji također gotovo da uzimamo već zdravo za gotovo, jer evo takav je način života, što znači vrlo često posežemo za bezkontaktnim i bezgotovinskim načinima plaćanja, pogotovo evo uslijed ove nesretne pandemije ti bezkontaktni načini plaćanja su još više dobili na važnosti. Međutim, što je s aspekta organizacije osobnih financija i vođenja vlastitih troškova bitno? Bitno je reći da kreditna kartica nije sinonim za bolje, odnosno jednostavnije u smislu mudrije i pametnije plaćanje. Baš kao što u nekim situacijama gotovina nosi sa sobom neke pogodnosti, najčešće su to neki dodatni popusti na gotovinsko plaćanje, isto tako i kreditna kartica nije u svakom trenutku ono sredstvo plaćanja i način plaćanja koji bi vam trebao biti prvi izbor. Dakle, nije uvijek mudro i potrebno, opet, dakle, vraćam se na onu prvu točku, potrebno kupiti nešto na rate i pritom zapravo u konačnici otplatiti veći iznos nego što je inicijalna cijena. Nekad je potpuno zanemarena činjenica da imate ne obično, da tako kažem, standardnu kreditnu karticu, nego možda revolving, pa koristite i tu dodatnu pogodnost i uopće niste možda svjesni da plaćate, dakle, odgađajući otplate nagomilanih dugova po kreditnoj kartici, plaćate i vrlo visoke revolving kamate. Dakle, one su zaista vrlo visoke. Prema tome, to što imate tu jednostavnost korištenja, dakle, bez gotovinskog plaćanja, ne znači da ste u konačnici donijeli bolju financijsku odluku za sebe, što ćete vrlo vjerojatno i vidjeti na kraju mjeseca ili nekog obračunskog razdoblja ukoliko pratite zaista svoje troškove. Treća stvar na koju vam želim skrenuti pozornost je nešto što je zapravo, ja bih rekla, higijena organizacije osobnih financija, odnosno vođenja vlastitog budžeta. To je tablica praćenja vlastitih troškova koja uključuje naravno vođenje svih uplata i svih isplata tokom obračunskog razdoblja, što je najčešće jedan mjesec, jer nam je najčešći izvor prihoda, velikoj većini ljudi je to i jedini izvor prihoda, pa onda jedina stavka ulaza u tu tablicu, a to je osobni dohodak ili plaća. Međutim, neuzimanje računa i odrezaka, dakle onih slipova kreditnih kartica prilikom plaćanja na prodajnom mjestu, pa dakle onda to pogubi se negdje u torbi pa bacimo i tako dalje, do činjenice da ne pratimo svoje troškove u realnom vremenu, dakle dnevno po mogućnosti ili barem jednom tjedno, dovodi do toga da onda i ako se susretnemo s tom tablicom, odnosno većina klijenata koji meni dolaze na edukacije imaju s tim problema, vrlo brzo nakon i pokušaja da vode takvu tablicu zapravo odustaju, ne vide u tome nekakav alat, a ja ću reći ono što kažem i na edukaciji o organizaciji osobnih financija, a to je kao što su rutine najmoćniji organizacijski alat kad govorimo o organizaciji vremena, tako je tablica kućnog budžeta ili tablica osobnih financija, osobnog budžeta najmoćniji, ali ujedno i najjednostavniji za primjenu alat uvođenja reda u svoje financije. Gledamo stanje u kojem jesmo, pratimo vrlo transparentno i vrlo pregledno u najjednostavnijoj tablici sve svoje troškove, sav svoj ulaz i izlaz, dakle i prihode i rashode, time zapravo pratimo svoj novčani tok, a ono što se iza svakog novčanog toka, svake osobe nalazi, nije ništa drugo nego njezino ili njegovo ponašanje u potrošnji. Pa prema tome, ako vidite da su vam varijabilni troškovi, dakle sve ono što nije nužno, što nije fiksno svaki mjesec za vaš život i za vaše obaveze koje morate podmirivati, vrlo lako ćete vidjeti koji su to ono s početka ovog videa nepotrebni troškovi, ma kako mali bili, na koje vi eto gledate da su mali pa ih svakodnevno ponavljate, a zapravo na srednji i dugi rok izazivaju nesrazmjer i probleme, odnosno financijske minuse u vašoj tablici osobnog budžeta. Ovo je vrlo jednostavan prikaz sa, kažem, naglaskom na te tri stvari. Dakle, nijedan trošak nije mali ili velik, nego je samo potreban ili nepotreban. Druga stvar, da vam kreditna kartica nije nužno prijatelj, nego da ju vi kontrolirate i da vi trenutkom plaćanja svaki puta kreditnom karticom zapravo već im morate unaprijed u glavi imati plan kako ćete servisirati dug koji će po toj kreditnoj kartici nastati. I treća stvar, kao što sam rekla, kućni budžet, odnosno vođenje i redovito praćenje kućnog budžeta je zapravo
financijska higijena svakoga od nas i ono što je zapravo najvrijednije, osim toga što dobivate sliku svog stanja pa onda možete korigirati svoje financijske odluke i ponašanje, je to da vam je takav red, jednom kad ga uvedete, jako dobar i zapravo rekla bih jedini temelj za dobru štednju. Plan štednje je posebna priča, štedjeti biste trebali i tu govorimo, reći ću samo u ovom videu, o dvije osnovne namjere, odnosno namjene novca koji štedimo. To je za kratkoročna izvanredna stanja, manje iznose, ali nekakve izvanredne troškove tipa popravci recimo. Dakle, u stanu se nešto desi u kući i one dugoročne koji su zapravo kapitalni jer se radi o većim iznosima za koje moramo štediti, odnosno odvajati od svojih prihoda kroz neki duži period. No, o tome u nekom od budućih videa. Ja se nadam da sam vam barem malo pokazala koliko je zapravo u svakodnevnom životu važno voditi računa prvenstveno o svom ponašanju u potrošnji, vidjeti da je to u uskoj, dakle nerazdvojnoj vezi sa našim financijskim, onda ja bih rekla rengenskim slikama, a to nije ništa drugo nego tablica osobnog budžeta, i onda da zapravo iz uvođenja reda u osobne financije imamo mogućnost, jer smo si stvorili temelje, za donošenje dobrih financijskih odluka koje nisu samo financijske odluke u sadašnjosti, nego i one za našu bolju budućnost. Dakle, uglavnom se tu radi o našim mirovinama, odnosno nekakvim danima u starosti, ali isto tako i o svim drugim stvarima koje si možda kroz život, naravno svi od nas želimo, ali si ih ne možemo u svakom trenutku priuštiti. Dakle, ja vam želim red u vašim financijama, želim vam prije svega bolje i mudrije financijske odluke i uvijek, kažem, imajte u glavi da nijedan trošak nije malen ili velik, nego samo potreban ili nepotreban. Lijepi pozdrav svima iz Slagalice, do sljedećeg videa i ne zaboravite pretplatiti se na ovaj kanal, označite i onaj zvončić kraj tipke subscribe, dakle da vam stižu notifikacije o tome kad objavim sljedeći video i svakako posjetite link na dnu ovog videa. I to je sve za ovaj puta. Do sljedećeg videa. Lijepi pozdrav svima iz Slagalice.